Kameraman, sve okej? Sada ću pozdraviti svima, kolege, dobrodošli na stadion u Gradski vrt. Isto tako pozdravljamo sve one koji nas naravno uslijed njega ovdje na ovoj prezentacijskoj konferenciji za novinare, sportski direktor našeg kluba Ivica Kulešević i njemu ću odmah ugodno prepustiti riječ. Miha je kao došao do cijelog Gradske dogovora sa Borivinom Jerkovićem. Hvala mu na svemu što je dao klubu. Boro je doveden da napravi rezultatski iskorak i da pokušamo spasiti sezonu koja je krenula u nezgodnom i nespretnom smjeru. Znači, mi Stjepana poznam kao velikog radnika, velikog borca, takav je bio i igrač, takav je i venosom. U redu ste Stjepane, da će da bi na inauguraciji dobrodošla. Hvala, hvala svima, dobro dragi za učestvovanje. Prije svega, evo, ja se zahvalio, znači, predsjedniku upravi kluba, prvom direktoru na ogromnom odobrenju. Ja sam pun entuzijazma, pun energije. Znam gdje sam došao, znam kako sam situaciju došao, znam da je Osijek veliki klub, znam da su velika očekivanja, ali ja sam spreman na to, imam formulu da dovedemo naš Osijek na mjesto tamo gdje pripada. Izvući iz njih maksimalno na svim pozicijama. Mislim da se radi o jednoj kvalitetnoj ekipi, da ima kvalitetnih pojedinaca. Ja se nadam da imam formulu za to i da ćemo sa sutrašnjim danom moje prve utakmice startati s pobjedom, uzeti ta tri boda i nastaviti jedan pozitivan niz. Niz, negativan niz je bio i prije, znao se događati i u situaciji gdje se klub borio za opstanak, nekako su se svi zajedno skupili. Kasnim golom Đozle Barišića i gdje smo bili svi presretni, imali smo veliku podršku tada i javnosti, i grada, i navijača, a u istinu smo bili u jako, jako teškoj situaciji. Ovakve stvari se događaju, nažalost niko nije sretan zbog toga. Ime da sebe amnestira, ne može niko amnestirati sportskog direktora poslije 11 poraza u nizu, sigurno da ne bježimo od svoje odgovornosti. Niti sam bježao, niti ću bježati. Izašao sam pred navijače. Prvo, kažem, uobičajeno da poslije svake utakmice da idemo u slačionicu i kad se pobjedi, kad se izgubi, uđemo u slačionicu, pozdravim se s igračima, par riječi sa stožerom. Kad sam krenuo dolje, vidio sam da su igrači krenuli prema publici, osjećao sam potrebu da im se pridružim, da im dam podršku u teškim trenucima koje smo bili tada, a svi smo bili jako nesretni zbog tog poraza, kao i zbog poraza u Koprivnici. Kad sam došao na pola puta, igrači su već krenuli prema stačionici, nisam smatrao, niti sad smatram nešto loše, da sportski direktor jednog kluba izađe pred svoje navijače. Veliki borac, veliki radnik, cijelu karijeru je napravio na to, igračku i trenersku. Funkcionirao je u nekim drugim sustavima, ima puno trenerskog iskustva. Funkcionirao je kao igrač i kao trener pod pritiskom. Mi smo upravo sada u jednoj takvoj situaciji i baš mislimo da je on osoba koja će nas povesti u vedri dana. Ofenzivni napadački nogomet, težim ka igri. Mislim da sad nije na početku vrijeme za takve neke stvari. Sada su bitni bodovi, bitne su pobjede i treba biti pragmatičan. I mi ćemo sigurno napraviti sve da s tom pragmatičnom ovih 6 utakmica uzmemo najviše mogućih bodova od 6 utakmica 18 koliko je ostalo i da uspijemo ostvariti uspjeh Europa.